Hvala lijepo. Dobroveče svima, dobrodošli. Gledajte emisiju Da možda ne, ja sam Olivera Kovačević. A ovih dana navršava se 17 godina od završetka NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Zbog toga mi večeras govorimo o herojima bitke za Košare, najveće kopnene bitke u toku rata 1999. godine. Jer protiv jugoslovenske armije ratovali su pripadnici Oslobodilačke vojske Kosova, regularne vojske Republike Albanije, kao i NATO jedinice. Naše snage su uspele da spreče njihovo kopneno napredovanje, ali uz velike gubitke tada je poginulo 108 vojnika, podoficira i oficira. Šta danas predstavlja ova žrtva heroja sa Košara? Zbog čega o tome malo znamo? Zbog čega su ti ljudi ostali u senci? Ako svi stručnjaci i stratezi kažu da je to bila vojnički najčestitija bitka. Na početku ove emisije pogledat ćemo dokumentarni film Heroji bitke za Košare koje je radila ekipa naše emisije Dozvolite, a posle filma ovde u studiju razgovaramo sa akterima ove bitke. Dakle, sledi film Heroji bitke za Košare. Košare. Bitka o kojoj se mnogo ćutalo i mnogo govorilo. Bitka za Košare trajala je zvanično od 9. aprila do 14. juna 1999. godine. Sa jedne strane bila je Vojska Jugoslavije, a sa druge teroristi iz Oslobodilačke vojske Kosova, strani plaćenici, zatim regularna vojska Albanije i 19 zemalja članica NATO-a u vazduhu, ali i na kopnu. Cilj napadača bio je da se preko rejona karaule Košare prodre u dubinu Metohijske kotline i da počne otvorena borba na velikom frontu. Međutim, za mnoge ljude sve je počelo mnogo ranije. Bitka na Košare, o kojoj se mnogo pričalo i govorilo, govorit će se verovatno i kasnije i drugih dana, ne samo danas, nije počela 1999. godine. Ona je počela i 1998. godine i to negde u martu mesecu, kada su šiptari počeli masovnije da unose oružje sa teritorije Republike Albanije na teritoriji Kosova. Kada su između ostalog počeli i dosta prepada na snage policije i na snage vojske u dubini naše teritorije. Prepada u smislu zaseda i raznih drugih razbojništva šiptarskih koji su činili prema nama. Ne mogu da zaboravim tu 1998. godinu zato što su moji vojnici i njima odajem veliko priznanje i najveće priznanje odajem njima. Zato što su učinili velike napore u sprečavanju unošenja oružja na našoj teritoriji. Uglavnom je to rađeno je i ručno, znači nosili su šiptari na leđima, ali su kasnije to malo usavršili pa su počeli da koriste konje i raznu drugu tovarnu stoku za prenošenje oružja. Mi smo danju, neverovatno je taj iredentizam kod njih viđen. Mi smo u toku dana pri večernim časovima, tačno vidimo na samoj graničnoj liniji, vidimo 6, 7, 8 natovarenih grla, teško natovarenih grla sa oružjem i municijom. I znamo da će noću negde sigurno proći, probati da izbegnu, a čak su i otprilike i viđali naša zasedna, naša stalna i povremena zasedna mesta, ali nisu odustajali. I onda noću kad padne mrak, ništa se živo ne vidi, samo čujemo gde životinje i konji idu i po nekog čoveka. Većinom su 1998. godine negde od aprila meseca do oktobra meseca uspešno su sprečena ta ubacivanja oružja i municije na našoj teritoriji. Dešavalo se da naši transportni helikopteri u 4 leta ne mogu da ponesu tovar. Oni obično nose od 2 do 3 tone, recimo, tovara, ali dešavalo se dnevno da po 4 puta odu, istovare teret i vrate se, da pokupe sve ono što smo mi u toku noći sprečili da prođe. Mikica Kovačević proveo je 7 godina na albanskoj granici, a u bitci za Košare izgubio je oko. Slobodno ide na Kosovo i Metohiju, jer svi znaju da se časno borio za svoju zemlju. Za mene nije bilo nazad, ni za te vojnike. Zato što to je bila prva linija odbrane državne granice, druga je bila mnogo dalje. Ne državne granice, nego države tada. To je bila prva linija odbrane države u tom vremenu i u tim momentima. A za mene nije bilo dileme, jer sam ja rođen, inače, na Kosovu i Metohiji. Odrastao sam na Kosovu i Metohiji. Na Kosovu i Metohiji žive moji roditelji, moja deca, mog brata, mog drugog brata, trećeg. Za mene nije bilo misli da okrenem leđa i da popustim i jedan jedini metar. Bitka za Košare počela je pre zvaničnog početka i za sada zastavnika u Vojsci Srbije, a tada vodnika Dejana Agočevića, inače komandira karaule Košare. Očekali smo napad sa svih strana u svakom trenutku. Šalo se na kralu i da u slobodno vreme na letniku tu sedi vojska, da dođe do granične linije sa Albanijom, da ispale rafale i da pobegne. Na 99 smo imali liniju razgraničenja, dali smo gde su oni, gde smo mi, pa je u nekom smislu bilo lakše. Mada je sila kudirala, znate vi sami kako je bilo. Daleko od toga da je bilo lako, ali u tom nekom smislu, možda vojničkom, ali na našem nivou taktičkom je bilo možda teža 98. i 99. Žestok napad na položaje Vojske Jugoslavije oko karaule Košare krenuo je 9. aprila rano ujutro, kada je na položajima bilo nešto više od 100 vojnika graničara. Snage OVK krenule su u napad sa oko 1500 ljudi i snažnom podrškom artiljerije i NATO avijacije, instruktora i specijalnih snaga. Prvog dana Dejan Agočević je ranjen. Mi smo bili spremni kao i uvek. Tiče moje kraule, to malo ljudstvo koliko je bilo nas na karauli. Nije se očekivao pravac. Nijedna procena nije govorila će pravac ići preko kraule Košare. Tako je nepristupačan deo u principu. Išao se na Morinu, tamo i druge neke delove tih operativnih pravaca. Ali eto, desno što desno. Počelo je nekako pola četiri ujutru, 9. aprila. Demonstrativni napad na kraulu Morina. Sa ciljem, vjerojatno su imali cilj da odvuku i naše snage i našu pažnju prema tamo. Srećam pa se to nije desilo, da je oko 5 ujutru, 5 nešto krenulo na Košare. Mi smo izašli na položaj kako smo vežbali. Znači, bukvalo na položaju, na nekim položajima je bilo po 7-8 vojnika, gdje je udaralo po 300 terorista. A 3 borbena oklopna vozila su došle nam u pomoć, krenulo u pomoć. Evo, baš se pre neki dan čuo sa potporučnikom Mišićem, nažalost ostaje bez noge, mlad potporučnik tek je počeo da radi. U Novom Sadu je. On je došao u pomoć sa ta 3 bova, ciljem da dejstvuje koliko može. Međutim, ta čuvena, znaju to vojnici koji budu gledali ovi ljudi koji su bili gore, čuvena plava zemlja pre karaule, gde čim je malo veća kiša i leti, a kamoli zimi, znači neprokonano nepristupačno, ne može se prići do karaule u okru. Doći se došli i dalje nije moglo. Jer zbog opasnosti da ih avijacija ne pogodi, međuvremeno je stigao i zamenik komandanta graničnog bataljona i još neki oficiri iz prišlog korpusa koji su, da kažem, preuzeli komandu od mene. Nastavili dalje sa komandovanjem, kao normalno visoki oficiri. Ja sam krenuo dole sa ta 3 bova, s namerom da njih vratim, da se vjerojatno s jednim bovom vratim nazad, da pokupim koliko god mogu municije, jer smo počeli da ostavimo bez municije. Toliko su intenzivna dejstva bilo. 3 bova sam čišao ka dole, ka selu Batuša. Ja sam bio u srednjem, sa potporučnikom u Kupoli. Prvi bov je naišao na prepreku u vidu Pinsgauera, našeg, gde nisam ni znao pre mene nastradao komandant i njegov vozač. Komandant je ranjen, pokojni Šljivančan, a vozač je, nažalost, preminuo od povreda. Ništa, vojnik iz prvog boja, potporučnik komando vojniku iz prvog boja, izađe da otkoči Pinsgauer, da ga skloni s puta, da može da prođe. On je to uradio. Vratio se u bov. Krenuli smo, kako ono bog trzne kad krene, eksplozija, jedna, druga, toga se sećam. Znači, letao sam kroz drveće, neko dolu provalio, sve mi je ispalo iz borbenog prsluka i okvir, okviri svi, puška, bombe, ostala mi je Motorola, pošto je bilo u malom džepu, čvrsto zategnuta i ostao mi je prvi zavoj koji sam ranije previo glavu. Ništa, uspeo sam tako kad sam se podigao iz te provalije da viknem vojniku u 3. bovu da okrene cevi da počne da puca u krug. Tica čvrče kreni po brdima, tu nije bilo naše. Na osnovu nema nikoga naše. On je to uradio i možda je malo nam dala to vremena. Prvi boj je otišao, 3. je prošao. Ja sam prešao neku rečicu, sam nabujela onako veka. nisam preplivao, pregazio iznad pojasa. Došao sam do jedne stene, odvezao sam nogu, neki kanap što je ostao goveda što su odvezivali tu naše komšije Albanci, da zaustavim krvarenje i čekao sam pomoć. Došli su malo kasnije. Međuvremeno su sa brda me zvali da se vidimo, naše komšije. Nisam imao čime da se ubijem, ne daj Bože da je trebalo. Onda sam zagrlio jednu stenu, špicacu sam zagrlio i čekao ako vidim brzo 15-20 metara da udarim glavom, bar da nisam svestan ako mi nešto radne što bi radili sigurno. Onda su došli naši dole pešadi iz dubine. Moj vojnik me prepoznao. Bacili su me u tam, 110. Sveći se na zasnika koji uzmemo trolu kada te više neće trebati. Ja sam rekao, mislio sam da sam gotov, čim i tako je rekao. Snagi OVK drugog dana napada zauzele su karaule Košare, koja je bila okružena brdima i nepovoljna za odbranu. Napravljena je u vreme JNA kao za vojsku luksuzan objekat koji se odlično vidi iz Albanije, kako bi Albancima demonstrirao jugoslovenski standard. Međutim, snage OVK dalje nisu mogle. OVK je do tada napadala vojsku iz zaseda, a onda je morala da stupi u borbu na frontu, zašto su jugoslovenske snage bile odlično uvežbane. Nešto više od 1000 pripadnika vojske Jugoslavije odolevalo je napadima od oko 5 do 6.000 terorista. Svi oficiri i podoficiri koji su se borili na Košarama smatraju da najveće priznanje treba odati vojnicima na redovnom odsluženju vojnog roka. Prosečne starosti od 19 ili 20 godina, jer su oni podneli najveću žrtvu. 17. maja ja sam teško ranjen. Ranjena su i dva moja druga. Svaka rana je teška, ali mislim da su oni lakše ranjeni jer su imali prostrelne rane. Ja sam teško ranjen u glavu od minobacača, od minobacačke granate. Mogu vam reći da taj pojas, taj deo gore, u reonu karaule Košare. Mnogi ljudi nas ne shvataju, ne razumeju. Gore magla nije bila magla, kiša nije bila kiša i sneg nije bio sneg. Sve je bilo drugačije i sasvim drugačije od normalnog nekog uobičajenog dana. Granate pala iza mene, na nekih možda 5 metara. Po svedočenju mojih drugara, pao sam i začuo sam bolan krik. Moji drugari su pritrčali da mi pomognu. Drug iz Beograda me je prebio. Bio je mnogo lakši od mene, tako da nije mogao da me izvuče sa prve borbene linije, pa je vodnik Solunac preuzeo tu odgovornost, stavio jednog vojnika na njegov položaj, a mene stavio na leđa i izvukao na rezervni položaj gde je bio dogovor inače za dotok oružja i municije i hrane. U sastavu pojačanja koje je prvih dana došlo na Košare bio je i Boban Ostojić, tada komandir pešadijskog voda. Mogu vam reći da je njihova linija i naša linija gde sam i ja bio, bilo je udaljeno od 50 do 100 metara. Samih, znači od 50 do 100 metara. Gde su oni imali utvrđene bunkere sa starim balvanima i stare bukve koje su bile posečene tada. Oni su bili utvrđeni gde su bili i nad većim visovima nego što smo mi bili. Moral tada u vojsci kod vojnika je bio na visokom nivou. Nijedan vojnik nije pomišljao da odstupi korak nazad ili da neko bekstvo ili bilo šta. Znači, svi su bili ko jedan. 11. maja 1999. godine, oko 10 časova i 30 minuta, kada smo krenuli u napad i na sve ili ništa, znači na očišćenju reona, rasa Košares i zauzimanje naše karaule gdje su prethodno iznad nje visove zauzeli šiptarske snage. Ja sam, tog dana je bila velika akcija, znači upotrebljene su i artiljerijsko oruđe i haubice i minobacači, tako da su i oni istog dana tako sa artiljerijom i minobacačima tukli po našim snagama. Ja sam direktno ranjen od minobacača 82 mm od strane šiptarsko-turističke snage, gde su me uhvatili na Motoroli na kilometar času i direktno su me pogodili, ispred mene pala minobacačka 82 mm, znači gde sam odletao u vazduhu, tada mi je otkinuta leva noga, desni ručni zlob, glava, bio sam teško ranjen, gdje su još 6 vojnika pored mene bili teško ranjeni. Hvala Bogu, ostali su živi i kao ja. U toj akciji, 99. 11. maja, na rasa Košare je izašao sa 2 tenka, zastavnik Miladinović, koji je dejstvovao pod svim terorističkim uporištima i ta 2 naša tenka su se vratila po završenom zadatku neoštećena sa izvršenim zadatkom u toj akciji. Učesnik bitke na Košarama bio je i Rade Erić, kapetan padobranskih jedinica u rezervi. Vojna birokratija nekako ga je rasporedila u motorizovanu pešadiju, ali je on ipak ratovao sa padobrancima. Zbog dobrog poznavanja stranih jezika, bio je zadužen za strane dobrovoljce, koji su mahom dolazili iz Rusije, ali i iz zapadnih zemalja. Ti Rusi koji su bili, to je bilo nekako 30-ak ljudi, to su bili pripadnici elitne 105. 106. gardijska divizija Rusije, koji su bili veterani Čečenskog rata. Stvarno su bili vrhunski majstori, prošli su sve i svašta. I recimo što je interesantno, ti su Rusi dali $400 da plate avionsku kartu od Moskve do Beograda i rizikovali su, ako se vrate nazad, 3 godine zatvora. Toliko je bio zakonski određena kazna za one ruske vojnike ili u rezervi bilo kom koji su služili u stranim vojnim formacijama. A mi smo se tad tretirali za njih kao strana vojna formacija. I van svega toga oni su sve na to pristali, na taj rizik i došli su. Ja sam s tim Rusima upoznao tamo, s tim padobrancima, mojim kolegama po struci, izuzetni ljudi. Zatim sam vidio, što sam prijatno iznenadio, vidio sam ove Šveđane, Fince i Dance. Njih je bilo jedno isto tako malo oko vodjačine, ali su to dosta bili, Šveđani su bili dosta porekla mešovitog. Otac, recimo, Šveđani, majka Srpkinja, obrnuto. I bili su par Finaca koji su bili čisti Finci. Interesantno da su oni bili profesionalni NATO vojnici, nekad u službi s profesionalnim NATO vojnika. I došli su, verovatno, iz nekog avanturizma. I što me naročito iznenadilo, imali smo čak i 2 Engleza. Imali smo jednog Škotlanđanina, s kojim sam ja bio blizak, i ne znam ovaj drugi šta je bio po nacionalnosti. Mislim da je Irac bio, nisam siguran. Ja kad sam razgovarao s ovim Englezom, bio profesionalnim vojnih godinama, ratovao u Sierra Leone, po Severnoj Africi, izuzetan je bio. Isto dok su trajala borbena dejstva u reonu Košara, smo bili tamo, on je odlično odradio svoj posao, bio poslušan. Razgovarali smo engleski, nije bilo nikih problema, također s Rusima. Znači, to su jedan vrhunski profesionalizam koji su oni pokazali. Zbog znanja stranih jezika, Rade Erić je određen i za oficira za kontakt sa snagama NATO-a posle potpisivanja Kumanovskog sporazuma. Rade je pokušao da italijanskoj vojsci ukaže na tačke koje su Amerikanci gađali municijom od osiromašenog uranijuma. Jun mesec kad je došao, ja sam tad dobio naređenja u postavljenju za oficira za vezu pri NATO štabu. I onda smo krenuli da stupimo u kontakt sa Kforom koji je bio zadužen za tu borbenu zonu. I saznali smo da je to bila italijanska borbena zona koju su držali barseljerosi. To su oni vojnici s onim perjanicima gore što imaju na šlemovima. I onda meni bio zadatak, stručna brigada, general Živanović i Đurković su insistirali da saznam što više mogu o dvojici nestalih vojnika i jednom od trojici naših poginulih, čija su tela ostala gore na granici između nas i Albanije, tamo u pravcu Propoje. I sjećam se kad je Đurković pošao, pukovnik, da proba da se stupi u kontakt zajedno sa generalom Živanovićem. To je trajalo i nikako nisu mogli, nisu želeli ovi da stupi u kontakt, nisu dozvoljavali taj kontakt, šta li je. Onda ja pitam Đurković, daj da probam ja dole da odem u Dečan, da im porazgovaram. Ajde, kaže, može, uzmi oko vozila i odi. Ja kad sam ponosao sa sobom u Dečan, ja ponesem kartu gađanja aviona A-10 sa osiromašenim uranijom. Tačno sam znao gde su gađali Amerikanci A-10 i obeležio sam bliže te podatke. E sad je to hteo jedan poklon vid da dam ovom italijanskom oficiru koji je dole, da bi ja saznao ove podatke za koje sam bio merodavan. Kad sam ja sišao dole u Dečan, našao tu jedinicu, jedan laki neki tenkovski vod, tih barceljerosa. Ja probam s tim poručnik jedan, vidim, nizak rastom. Mislim da je Kalabrez, original onako liči. I ja krenu s njim malo na engleski, pričam mu, rekao, ja sam kapetan, ja imam ovlašćenja za to da razgovaramo. Međutim, on meni kad ni za živu glavu. Kaže, ja nemam nikakve ovlašćenja. Ja znam, no comment, samo je to priča. I ovdje poslije jednu kampanjolu, gledam telefonom, traži vezu s ovima. I ja vidim da je to negativno, da mu daju tamo i kaže, ja ne smijem ništa kada da radim. Dobro, jasno. Probali smo sve što sam mogu i ja, probao sve i general Živanović, ovo nije uspio. Ali interesantan je podatak. 6 godina posle toga ja gledam emisiju Rai Uno. I zove se emisija Porta a Porta, Vrata u Vrata. Gde sede italijanski doktori, karabinjeri, generali, neki i govore o velikoj smrtnosti vojnika italijanskog fora. Do tog vremena je 12 njih umrlo, a oni imaju dijapazon boravka tamo u kretanju od 6 meseci. Znači, tih nekoliko grupa za 6 godina, boravka 6 meseci, 12 je umrlo. A to nije od čega drugog, nije od posljedice visoke radioaktivnosti. A koliko smo se mi trudili da pomognemo, nije pomoglo ništa. Bilo je prečevo i to je tako završilo kako je završilo. Kako je sad to stanovništvo koje živi gore, ja ne znam. 17 godina posle rata i posle upotrebe te radioaktivne municije, Bog nekim u pomoći. Ja ne verujem da je to tamo ispalo dobro kako treba. Sigurno još. I posle toliko vremena, borci sa Košara nisu zaboravili jedni na drugi. Mi smo u stalnom kontaktu, čak smo i aktivni po nekim udruženjima koja vodimo. Sve zavisnosti, da li su invalidi ili borci, to je srpski borci, srpski heroji. U stalnom smo kontaktu, skupljamo se, organizujemo se, dogovaramo se oko nekih naših aktivnosti i tako. Uglavnom, većina, nažalost, većina tih ljudi je zaboravljena. Danas imate ratne vojne invalide koji su baš stradali na tom području, koji su zaboravljeni od strane države, kojima se ne posvećuje dovoljna pažnja. Pa i ti srpski borci koji su imali sreće da ne nastradaju, apelujemo na ljude da im se pomogne, da se priča bar s njima jer su dosta psihički ugroženi. U bici za Košare, Vojska Jugoslavije je imala delove 125. motorizovane brigade, 53. granični bataljon, vojnu policiju iz Beogradskog i Kragujevačkog korpusa, delove 63. padobranske i 72. specijalne brigade, kao i dobrovoljce iz zemlje i inostranstva. Komandant svih jedinica na Košarama bio je potpukovnik Ljubinko Đurković, a njegovi neposredno pretpostavljeni pukovnik Dragan Živanović i general-major Vladimir Lazarević. Poginulo je 108 pripadnika vojske i dobrovoljaca. U ovoj bici nije bilo kršenja pravila i običaja ratovanja. Bitka za Košare je zvanično završena 14. juna 1999. godine, kada se Vojska Jugoslavije na osnovu Kumanovskog sporazuma sa snagama Kfora povukla sa Košara. Povlačenje je, za razliku od drugih delova Kosova, proteklo bez ikakvih incidenata, a neprijatelji su jedni druge mirno posmatrali. I evo našeg studija. I naši sagovornici večeras sa nama je komandant odbrane Košara 98-99, gospodin Ljubinko Đurković, pukovnik u penziji. Hvala vam što ste sa nama. Zastavnik prve klase Vladan Vranović, u ono vreme vodnik i zamenik komandira karaule Košare 98-99. I tada vojnik na karauli Košare, Vojislav Ukašinović. Hvala vam što ste tu. Ja sada želim da vama dam priliku da vi nama ispričate tu priču o Košarama koju smo slušali tek s vremena na vreme i imam utisak da tek poslednjih godina malo više dobijamo informacija ili ima malo više interesovanja nego što je bilo ranije. Uvijek posle svakog rata nekako padnu u senku oni heroji rata i to nije specifično samo za posljednji rat. To iskustvo nas uči da kroz skoro čitavu našu istoriju, istoriju Srbije. I ja želim da vi ovdje nama ispričate kako je to izgledalo, šta je to značilo i šta je to što vi smatrate da je važno da ljudi u Srbiji znaju. Da, svakako. Ja vam zahvaljujem na pozivu i mogu vas uvrstiti da ste vi jedna kuća koja je počela rat posle rata, a to je za srpsku istoriju, sami kažete, karakteristično. Pojam Košara ima tri sadržaja i oblika. U moralnom smislu ima svoje značenje, u geografsko-taktičkom i u borbeno-taktičkom smislu. U moralnom, da su u borbi na Košarama učestvovale jedinice herojske 125. motorizovane brigade, čiji je komandant bio tada pukovnik Dragan Živanović. Vi ste posle bili. Dakle, vi ste bili u 125. Ja sam bio u 125. Ja sam jubilarni komandant, 10. po redu od osnivanja brigade i posle mene ta brigada kao jedinica takva je, u vojsci se to kaže slobodarskim terminom, ugašena, odnosno preformirana u Centar za obuku, odnosno sada u Rasinsku brigadu, odnosno Komandu za razvoj Rasinske brigade. Kad je ugašena? Ona je ugašena 1997. godine, negde 20, odnosno 8. maja. Kako 97? O, pardon, 2007. 99. ste ratovali, da? Ko je još bio od... Ko je još učestvovao u toj? U bitci na Košarama su učestvovale jedinice 125. 53. granični bataljon, vojno-policijske jedinice, delovi padobranske brigade, delovi 72. specijalne brigade, dobrovoljci koji su mobilisani sa teritorije Republike Srbije, 3 odreda ili 3 čete i 2 odreda koji su iz inostranstva, jedan kozački odred i internacionalni odred koji je uglavnom regrutovao dobrovoljce iz skandinavskih zemalja. Koliko je ukupno bilo vojnika na našoj strani? Na našoj strani, po stepenu, da ne kažem, narastanja, od prvog dana oko 400, a u toku stabilizovanja linije od 16. aprila pa do kraja izvođenja borbenih dejstava, odnosno do povlačenja, je bilo učesnika 1357. Koliko je bilo sa druge strane? Sa druge strane, po našim saznanjima, i tada procenjeni podaci i kasnije po verifikovanim podacima koje su dale i obavešne službe i komandanti suprotne strane, bilo je 3x6. 6 u prvom ešalonu formatiranih pripadnika. Znači 3x6? 6.000 plus 6.000 plus 6.000, evo objašnjavam. 6.000 u prvom ešalonu, uglavnom sastavljenih od boraca terorističke OVK, koje su komandovali ili rukovodili borbenim dejstvima instruktori NATO pakta. U drugom ešalonu je bila druga pešadijska divizija regularne albanske vojske ojačana sa njihovim policijskim snagama i treći ešalon ili rezerva, bile su NATO snage sa 6.000 pripadnika, 32 tenka, 24 oklopna transportera i 24 protivoklopna helikoptera tipa Apač. Vi ste bili u 53. graničnom bataljonu. Tako je. To je kada mi slušamo ovu priču 98. i 99. godina. Dakle, ljudi moraju da razumeju da NATO bombardovanje je počelo 24. marta, napadi konkretno na Karaulu i na granicu 9. aprila, ali 98. godine. Šta se dešavalo na granici kada su ljudi ginuli 98. godine? Šta ste vi radili 98. 98. godine težišni zadatak granične jedinice bio je sprečavanje šverca, sprečavanje nelegalnog ulaska terorističkih snaga i razbijanje tih terorističkih grupa. Koliko često su oni prelazili granicu? Mi smo vidjeli neke snimke gde prenose oružje na konjima ili ručno ili slično. Koliko su bili česti ti? Vrlo česti su bili. Ja mislim da je dosta i u javnosti. To je bio period pre nego što sam ja stigao na Karaulu i znači ja o tome znam samo po pričanju mojih drugova koji su već bili tu i mojih vojnika Martovske partije. Znači... Oni su sprečavali te ulaske vrlo često, nekada je i javnost ispratila to, tako da sam i ja i unutrašnje Srbije dosta čuo o toj Karauli Košare. I onog trenutka kad sam tamo stigao u decembru 1998. godine, dosta sam već znao. I o mojoj jedinici, i o samom tom potezu, i o zadacima te jedinice. Vi graničari, dakle, vi ste u decembru 1998. Dakle, granični bataljon. Kada kažemo Košare, mi ne mislimo samo na objekat Karaule u kojoj bila vojska, nego to podrazumeva 7 kilometara linije odbrane ili kako se to kaže vojnički, koje je imalo više punktova koje su držale graničari u 20 do 35 ljudi ili već kako je raspoređeno. Tako je, znači mi smo imali... Imamo neke mape, ja mislim, pa možda bi ljudi mogli da to nekako bolje razumeju. U vremenu pre NATO bombardovanja, znači pre 24. marta, mi smo na istim zadacima bili. Deo jedinice je bio u Karauli, na odmoru, na dezangažovanju, a deo jedinice je bio na zasednim mestima koji su po varijantima bili promenljivi na tim rejonima od 7 km. Ta mesta su šta? To su zasedna mesta, tako smo ih mi zvali. Tu smo jednostavno provodili po 48 sati u tišini, u zasedi, gde smo očekivali ilegalne prelaske. Prilikom NATO bombardovanja od 24. marta, znači mi smo dobili naredbu da napustimo objekat kao potencijalni... Da, kao potencijalni. Tu ćemo da zastanemo, pošto to je posebna tema koju bih voljela da razradite. Samo vi ste bili vojnik. Vi ste položili zakletvu marta 1998. godine i čitav period rata 1999. godine. Vi ste bili pripadnik 125. motorizovane brigade, je li tako? Da. I bili ste borac na Košarama i ranjeni na Košarama. Lakše ranjeni. Lakše u glavu sa 10 gelera, u glavu lakše, 3 meseca u komi i godinu dana bili ste slepi. Od nas, boraca, vojnika sa Karaule Košare i u reonu Karaule Košare, nećete čuti nikada, niti dozvoliti da nas neko žali. Mi smo položili zakletvu da branimo tu prvu liniju odbrane po cenu svog života i do posljednjih vojnika. I vi ste se, to je očigledno svima, i držali te zakletve, uprkos što je to bio pakao, kažu, na zemlji za vojsku ili za mladu vojsku koja to nije očekivala, nije bila u ratovima, nije znala kako to izgleda. Samo jedan cilj smo imali, da ne dozvolimo da probiju tu prvu borbenu liniju. Već sam pričao o tome da smo mi smatrali da tu nismo branili Kosovo i Metohiju. Da smo tu branili celu Srbiju, naše porodice i po verovanju i opet po nekim saznanjima da su probili tu liniju, ušli bi na celu teritoriju Kosova. To će opet bolje da vam objasne stručnici koji su za... Samo kratko ćemo da pogledamo reklame, 2 minuta, molim vas, pošto je vreme, pa da nastavimo razgovor. Evo našeg studija, ali evo i mape. Pukovniče, možete li vi na ovoj mapi nam otprilike da objasnite ili da dočarate gde je to bilo i kako su izgledale te borbe? Šta ovdje mi u stvari vidimo? Evo, ja ću pokušati kratko da vam objasnim. Da duž granice od Maja Glave pa do Nuri Gat se bile raspoređene naše snage u prvom danu u početnim dejstvima 53. granični bataljon na samom prevoju. Evo, tu je prevoj Karaule Košare. Ispod se nalazi nadmorske visine za 50 metara, pošto je sam prevoj 1150 metara. 50 metara je u jednoj kotlini zaravni. To je ona zgrada crvena koju mi viđamo. Tu je Karaula. Jeste, koju viđamo. Početna dejstva naših snaga su od kamena C7 do C4 raspoređeno u nekoliko grupa od 15 do 20 vojnika naše snage. To je tih 135 graničara koji su bili. Koji su zatvarali određene pravce mogućnosti upada terorističkih snaga i normalno agresora, pošto je to vrlo ispresecan teren, znači sa puno uvala, useka, pošumljen teren. Nepogodan, ne može, motorizovana vozila nisu mogla. Sneg od Karaule Košare do C4 je visine od 30 pa do 2 metra. Na Guri Gat je bio možda i preko 2 metra, jer to je već faktički... A mi govorimo o aprilu. A mi govorimo o aprilu kada je sneg 2 metra, na Guri Gat 30 cm. To je onaj period bombardovanja Srbije kada je bilo proleće u Beogradu, najlepše proleće koje se pamti. Napad tog 9. famoznog na Veliki petak kreće. Početna dejstva napada kreću iz sela Patež i idu na Kotu 501 i ostvaraju određena dejstva artiljerijskom vatrom iz padeža, iz Bajram Curima, u zavisnosti od kalibra artiljerije. Bliže graničnom predelu su bili minobacači 120 mm, haubice. Albanske regularne vojske su dejstvovale po unapred zaplaniranim ciljevima, ali su oni u toku mira dolazili na samu graničnu liniju, imali su pravo i time su vršili izviđanje, kao što smo mi vršili izviđanje i imali zaplanirane vatre u slučaju agresije. To su ovi kružići, to su kodni nazivi za artiljerijsku vatru. Oni su napali na koliko širini teritorije? Prvi napad je bio u rejon Košara, negde oko skoro rejon odbrane Košara u prvom danu ili zona odgovornosti 53. graničnog bataljona je bila oko 7 kilometara. Oni su na nešto užem prostoru od kamena C7 do kote 501, to je nekih oko 3 kilometra. I oni su krenuli. Normalno raspoređeni na određenim pravcima, njihove snage na svakom pravcu su bile od 200 do 300 ljudi, a naših je bilo od 15 do 20. Tako da ta početna dejstva i ono što javnost mora da zna, Košare nikada nisu pale, gospođo. Mi smo samo vodili rat na graničnoj liniji. E sad vidite, to je ono što često kažu i kada su pale Košare, to ćete čuti, kada je pala Karaula. Kada je pala Karaula? Karaula nikada nije pala. Ona je dejstvom avijacije i artiljerije pretrpela određena oštećenja. Inače, od početka agresije po planovima upotrebe vojske, jedinice se ne nalaze u mirnodopskim ustanovama ili objektima. One posedaju određene... Dakle, 24. kada je krenulo bombardovanje, svi vojnici su napustili vojne objekte. I oni su bili u određenim zaklonima od kamena C4, odnosno u reonu, tih 7 kilometara zaposedali po određenoj borbenoj taktici. Primjer radi, 24. su bile dve grupe na 300 metara. Posle toga je neki međuprostor pravljen da bi se dinamika pravila, da bi se pokrio ceo prostor, jer vi ne možete držati vojnika do vojnika imati na granici, nego određeni međuprostori kontroliše se to vatrom, na određeni vis se stavi grupa sa mitraljezom koja osmatra i kad vidi neprijatelja na 300-500 metara ili 1000 metara snajperom, ona dejstvuje po njemu. A onda snage koje se nalaze u drugoj liniji, po dubini, a tih je bilo negde oko 200 iz drugog motorizovanog bataljona, čiji sam ja bio komandant, i to je bila borbena grupa u tim početnim dejstvima. I ono što ću ja sada svakako reći, NATO je hteo da napravi strategijsko iznenađenje, ali je pao na tom strategijskom iznenađenju na taktičkom nivou. Što to znači? Naše komande, pa i mi koji smo bili na tom operativno-taktičkom nivou, smo očekivali da na Morinskom pravcu, koji je prohodniji, veće kapaciteta, idu snage u napad, ali kao pomoćni pravac napada, glavni pravac se očekivao da će doći iz Makedonije, a pomoćni pravac iz Albanije, ali preko Morinskog pravca. Međutim, oni su hteli da naprave strategijsko iznenađenje i tu su normalno pali. Krenuli su, nisu prošli i tu su ostali i ostali. Ali naše službe vas nisu obavestile, ili? Dobro, to je strategijsko iznenađenje, da vam kažem. Ja ne pravdam službe. Oni su trebali to vešti, možda da znaju, ali je to strategijsko iznenađenje kada neka visoka komanda NATO snaga kaže ne. Ide se tu i tu. Dakle, to je ta pozicija i odavde ste vi podržavali... Da, podržavali. Vojska koju ste spominjali, jedinice koju ste spominjali, i taj pravac do 14. juna nije pao. Ne do 14. Da. Dok nije stiglo naređenje da se vojska povuče. Ali je svakodnevno, znači od 9. kada su počela aktivna... Aprila 99. godine, kada su svakodnevna aktivna borbena dejstva, naše jedinice su postepeno narastanja, dovođenje iz dubine, kompletiranje drugi motorizovani bataljon, čije su jedinice bile u borbi u Baranskom lugu sa teroristima, došle i zaposedale određene položaje. Samim tim su trebale da zaposednu položaje i zaposedale na samoj međi, obzirom da su Albans, odnosno Oslobodilačka vojska teroristička Kosova, UČK, već bila u neposrednoj blizini granice na nekih 150-200 metara i vatrom kontrolisala samu među. Naše snage su pod vatrom posedale i to je ta borba neprestano trajala tih 9., 10., 11., 12. i 16. kada je apsolutno stabilizovana odbrana granične linije i do 14. svakodnevno se vodile borbe, kako na kopnu, tako do duše. Mi nismo vodili borbu sa neba, a oni su vodili protiv nas, ali smo mi veštim, da ne kažem, vojničkim znanjem, vojska koja je bila na Košarama, ona je imala iskustva u borbi protiv terorizma, odnosno u terorističkoj operaciji 1998. godine, kao i same granične jedinice sa terorističkim snagama koje su upadale, pokušavale povremeno da upadaju na teritoriju Srbije, odnosno Jugoslavije, unošenje naoružanja i druge vojničke opreme. Tako da su imali apsolutno veliko vojničko znanje i iskustvo i utvrđivanjem u zemljišne tipizirane objekte koje vojska pravi, zaklone za dejstvo i zaštitu. I ono što je neprijatelja najviše zbunilo, to je da su pravljeni lažni položaj po dubini gde nije bilo vojnika, nego su samo... A to su one makete što smo mi gledali, da ste vi pravili makete koje su bombardovali misleći da ima vojske. Tako je. I onda su oni... To nam je davalo tu za njih strategijsku prednost, da nisu mogli da nas unište, iako su bacali tepih bombe, dejstvo sa projektilima osiromašenim uranijom, svako jakom, da ne kažem, mogućnošću iz vazduha su dejstvovali po nama, ali nisu mogli da nas unište. Tačno je, mi smo imali određene velike gubitke. Jedan vojnik kad pogine za jedinicu, a za majku je to neoprostiv i nenadoknadiv gubitak. Ali u odnosu sa silom s kojom smo se borili po onoj Lazarovoj, ni jedan vojnik, podoficir, a ni oficir, nije se rukovodio prema sili koja nas napada i od koje se branimo, nego prema otadžbini i svetinji koju branimo. Tako da po toj Lazarovoj mi smo ostali tu do zadnjeg dana. Hvala vam. Hvala vam. Vi ste bili na granici, vi ste bili graničar i kada kažu pala karaula, gde ste vi bili? Ja sam bio u neposrednoj blizini onog objekta koji je prikazan, znači možda nekih 200-300 metra, sa još tri grupe koje smo bili tu skoncentrisani, a moje kolege su bili još zaposedali tri zasedna mesta u rejonu od 7 km. Vi ste napustili taj objekat? Napustili smo, ali smo bili u neposrednoj blizini. Dobro, a napustili ste kada? 24. kad je krenulo bombardovanje? Mislim da je bilo dan ili dva. Već smo imali informaciju da će da počne bombardovanje i mi smo sakupili sve stvari i selili se iz tog objekta. Taj objekat je nama služio za odmor, za dezangažovanje, za prenoćište, ishranu. I sve smo to posle radili na terenu. Tog 9. aprila ja sam slušao pažljivo pukovnika Đurkovića. Sa strategijskog nivoa sve izgleda to jednostavno i prosto. A ovako? A ovako što ja se sećam se onog filma Boško Buha kad je izašao na binu i počeo da priča o nekoj strategiji i onda mislim da je Slavko Štimac ga glumio. Nije ga Slavko Štimac glumio. I on je izašao sa bine i rekao... Ja ne umem da držim govore, ali ne umem da bacam bombe. E pa ja bi vam pričao o tim bombama. E pa pričajte o bombama. Znači prvi udar koji smo prihvatili mi na samoj graničnoj liniji i okolini te zgrade koju ste pominjali. Znači, prihvatili su pripadnici graničnog bataljona, moji vojnici, starešine i uz pomoć, ja mislim da je tako negde, cifra oko 200 vojnika iz 125. brigade s kojima smo mi u miru imali komunikaciju, imali smo razne veze, znači imali smo strategije kako će ko kome da pruži pomoć. Prvog dana, znači tokom cele noći, kiša je padala, nepregledno je bilo sve, znači vrlo teški uslovi su bili. Kažu da je to vreme zaista, vremenski uslovi su bili katastrofalni tih. To je bila neka kiša koja možda nije ni padala, nego je stajala u vazduhu nekako. Ja sam imao takav osjećaj. Znači, toliko gusta kiša. Oni su se cijele noći šunjali i u jednom trenutku, znači kad je svanulo nakon tog lažnog napada na karaulu Morina, koju smo mi pratili i već smo na neki način uzbunili naše... Jedini svi su bili na svojim položajima budni, znači nismo bili više u smenskom delovanju. Svi su odjednom ustali i počeli da dejstvuju po nama. Minobacačima, streljačkim naoružanjem, bukvalno sa svih strana. Ne mogu da kažem da smo nešto bili iznenađeni, ali je nekako ja sam u tom trenutku u vazduhu osetio da sledi velika bitka. Znači da će to biti jedna bitka o kojoj se priča. Do sad smo pričali o tim sporadičnim incidentima, prelaza granice, to su bili skrivene grupe koje vremena na vreme iskoče pa se sakriju, opet se vrate. Ovo je bio jedan opšti, otvoreni napad. U žargonu da kažem, hvatali smo se za gušu tog prvog jutra. Dakle, vi niste napustili položaj, kako sam ja razumela, baš vi ste izašli na granični kamen. To je bilo, znači, nakon, znači, u trenutku, evo ja mogu da vam pričam svoje svedočenje da ne nagađam šta su drugi radili. Znači, u trenutku tog samog opšteg napada bio sam na položaju DŠK, 12,7 mm, to moji vojnici znaju o čemu pričam. I pošto nije bilo starešina na minobacačima, u tom trenutku bio je na zasednom mestu 601. Ja kao artiljerac preuzeo sam tu odgovornost. Strčao sam dole. Mene su uočili tad jedna grupa Albanaca i počeli su da dejstvuju po meni. Znači, oni ne mogu da kažem da su me promašili, oni su me pogodili. Oni su oko mene gađali između nogu, ispod miške, iza duva. Znači, to je... I ja sam, pao sam u jednom trenutku i tu se zadržao, tako su prestali da dejstvuju na mene. Stigao sam nekako do tih minobacača koji su bili oko 150 metara odatle. Imali smo već pripremljene elemente po raznim tačkama u celom rejonu. Sa rednim brojevima, sa početnim koordinatama. Tako da su meni počeli motorolom da javljaju moji organi koji su bili na zasednim mestima, na C4, na 502. Počeli su da mi javljaju ta mesta i te karakteristične tačke. Počeli smo da dejstvujemo po njima i uspeli smo na neki način da zadržimo taj napad. A ovo što kažete da smo nakon toga izašli na graničnu liniju, to je nismo imali više municiju za minobacače. I onda moj pretpostavljeni major Dimčevski rekao mi je da formiram jednu grupu od 25 vojnika i da odem na granični kamen C4, gde je albanska grupa već prošla. Faktički, ja sam došao nakon njih. Tu su već bili tragovi borbi koje je vodio naš jedan starešina sa 7 vojnika. Znači, oni su svi prošli i mi smo došli iz drugog pravca preko našeg minskog polja. Kako preko minskog polja? To je bilo naše minsko polje za koje smo mi znali, ali prekriveno... Imaju prolaz i koji se ostavljaju. Da, mi smo znali, nismo mogli da idemo tim pin stazama kojima smo obično išli. Pa kako se ide kroz minsko polje? Evo, sad ću da vam objasnim. Znači, ja sam nosim čizme broj 45. Znači, krenuo sam napred, sneg je bio 20 cm, tako nešto, tako da moji vojnici 50 metri iza mene i kad sam se okrenuo, kao da je prošao jedan. Svi u vaše cipele? Tako je. S obzirom sam nosio, znači bio je ugrožen samo onaj koji je nosio 46 i više. Znači to je ta, otprilike taj... Dobro, ajde još malo gledosti. Znači, raspored minskog polja ima određena pravila. Naravno oni koji ga postavljaju, oni tačno znaju i onda... Jeste, upravo to. Nije bio vidljiv, jednostavno to nastupio, nije bilo u snegu vidljiv. Ali bez obzira kad sneg padne, to i zaveje tragove treba zaista... I tu bih napomenuo isto tog prvog dana, znači stvarno ja i kao pripadnik 53. graničnog bataljona, moji pripadnici mog bataljona su rasformirani neposredno nakon povlačenja s Kosova, tako da smo vrlo retko imali prilike bilo šta da kažemo da li je o tim našim aktivnostima. Uglavnom su drugi pričali u naše ime. Znači, moram da naglasim da je tad prvi, znači već u podne 9. je stigao jedan vod vojne policije, jedni stasiti momci koji su tako hladnokrvno izgledali, znači dali nam jednu podršku i moralnu i psihološku, tako da smo u tom trenutku znali da mi odatle ne idemo. Bez obzira na sve. Znači, bili smo sigurni da nećemo da odemo odatle po bilo koju stranu. A u vašem graničnom bataljonu bilo je i vas, i podoficira, i vojska. Bilo je, mislim, ja za podoficire znam sigurno i poimenično. Vojnike nisam ih znao po imenu sve, ali bilo je nas 7 podoficira. Bilo je komandir karaole, 2 formacijska zamjenika i nas 4 koji smo bili kao ispomoć, zamjenici. Kako su vas zvali? Vi ste imali imena posebna, ratna imena kada ste se vezama čuli? Da, pa imali smo neke šaljive nazive između nas, a sredstvama vezano smo imali te zvanične. Vi ste Oluja, ali to šaljivo bilo? Ne, to je bilo ono ozbiljno, a šaljivo su bilo. A nije šaljivo Oluja? Bilo ima Oluja, Jaguar, Plamen. Francuz, ja sam vidjela. Francuz, da, jedan moj... A vaš, gospodin Đurković, kako je bilo njegovo? Ja znam da je bilo Veljko. Osim ako on tako ne kaže nešto drugačije za koje ja ne znam. To je bio način da ometate u stvari... Pa da se lakše sporazumevate, da znate ko je gde. Da sporazumevamo, da mi između nas znamo formacijske nazive, to šifrovano komuniciranje otežavalo neprijatelju i lociranje i ljudi i objekata. Jesu li se vojnici plašili? Vi ste bili vojnik, doduše već ste imali iskustvo. Jesu li se plašili u toj situaciji? Nijedan, verujte mi. Znači, apsolutno nijedan vojnik nije imao strah. A dobro, to baš nije moguće da baš niko... O tome će posvjedočiti naši pretpostavljeni koji kažu da ta čelična martovska partija koja je provela, kažem, godinu dana pred početak bombardovanja na području Kosova i Metohije, Kažem vam, imali smo samo jedan cilj, da po cenu života ne popustimo tu prvu borbenu liniju. I to se do kraja uradilo. Ali vi ste mi rekli... Više bio i inat. Ne bih rekao zbog toga, ne neustrašivost, nego inat. Ali vi ste mi rekli jednu rečenicu, ovako zapamtila sam je, da ste vi gledali kako vaši vojnici postaju ratnici. Šta to znači? To je neki postupnost u tom ratovanju. Znači, ja sam bio isto... Također sam bio mlad. Ja sam imao 22 godine. Moji vojnici su imali 19, 20, neki su bili stariji. Rezervni sastav je bio stariji od mene. Znači, mi smo odrastali. Ja sam bio učesnik rata i u Bosni, ali samo kao posmatrač. Nisam imao nekog dejstva. Bio sam mlad. Znači, u drugom ratu kao artiljerac. Opet nisam bio neko učesnik. Ovo je oči u oči. Ovo je neki poseban... Pišite kako to... Pa jednostavno je to prilikom prvih tih napada o kojima pričamo. Znači, ono što je karakteristično, imali smo municije dosta po tim zaklonima koji smo dislocirali iz Karaule. Znači, mi to potrošimo mnogo brzo. Znači, to rafali, to se puca na sve strane, to je opšta gungula. Znači, misli se da brigada dejstvuje. Možda je to psihološki deluje, ali od jednog trenutku smo ostali bez municije i zapitali smo se šta ćemo dalje. I vremenom... Kako odmiču borbe i dani. Kako odmiču, prekidač je prešao na jedinačnu paljbu. I onda je samo se čuo jedinačna paljba. Nakon toga čak nisu ni gađali ciljeve i protivnike koji nisu bili siguran pogodak. Znači, to je jednostavno neko... To je iskustvo jedno. Iskustvo ratnika, u stvari. Tako je. Oni su vidjeli u nama starešinama, recimo, možda i kao neki vođe, neki spas. Ja sam imao priliku gdje smo išli na maršu i raspored je bio vodič pasa, starešina, 30 metara razmak i onda idu naši vojnici iza nas. Da ne bi uletili u neku zasedu i nepotrebne gubitke. I u daljini se čuje neki pucanj. To je bilo vreme mira, da kažem, pre nas. Čuje se neki pucanj. Zalegnem ja, znači svi tu je Kerovađa isto, ništa se ne dešava. Kako sam podigao glavu, ja vidio sam da tih 20 vojnika, oni su prišli, svi su prišli uz mene. Znači jednostavno tu su, kako su oni došli, ja nisam bio svestan. Znači jednostavno bilo je to, bilo je jedinstva. Bilo je inata. Ne mogu da kažem ja da se nismo plašili, ali inat je bio. Pominjete Kerovađe, vi ste imali i pse tamo? Pa, graničarski psi na Karauli Košari su stvarno bili, da kažem, čuveni. Znači ja sam po čuvenju... Zašto čuveni? Pa čuveni, imali su dosta tih akcija mirnodopskih, kažem, u sprečavanju upada terorista. Čuveni Lister, znači, koji je imao sad... To je nezvanična informacija, imao je i ubistva nekih i... Znači, stvarno je bio omiljen među vojnicima, imali su vojnici poverenje u njega. Ti Kerovi su otkrivali zasedu, u principu. Znači, oni su bili ti prvi koji osete i otkriju zasedu. Nažalost, kad su bili ti prva dejstva, mi nismo više mogli da ih koristimo formatski kako smo ih koristili do sad, nismo imali hrane za njih. Pustali smo ih s lanca i onda na svakoj borbi, na svakom prvom napadu, oni prvi krenu jednostavno. Jednog istrče iz tog rova i krenu i onda samo se čuje taj krik njihovi. I, nažalost, nije nam ostao ni jedan. Da bi mogli nekako da... Ja, ako me dozvolite da ispričam jednu herojsku priču, živo heroja, Slavoljuba Šarca, sada nastanjenog u Raškoj oblasti. Ja ne znam baš tačno kako se zove mesto, odnosno to selo između Deževi i Novog Pazara. On je, a Avramović će gospodin to potvrditi, on je prihvatajući prva borbena dejstva 9. aprila. Na njega je napadalo oko 200-250 tih terorista. Kolibice, čuven položaj Kolibice. On je taj dan, noć i sutra dan, bez hrane vode, samo što je to imao kod sebe, i municije, dopune municije, vodio borbu sa tih 200-300 koji je bio u poluokruženju. I tog drugog dana je izvršio juriš na tu grupu, razbio tu grupu, delimično uništio, ostale naterao u bekstvo po dubini teritorije, a on se povukao, da ne kažem, u našu dubinu teritorije gdje je jedna druga grupa preuzela njegove položaje. A koliko je bilo ljudi? A ljudi je bilo 12. 12 ljudi. On je bio komandir odeljenja. On je bio komandir odeljenja, desetar. Znači, faktički vojnik na služenju vojnog roka koji je dobio činove u toku služenja vojnog roka. Završio neke dodatne kurseve za komandovanje desetinom, što bi se to reklo. Možete zamisliti koja je to hrabrost, požrtvovanost, rešenost da se pogine za otačku. Ali i umeće. I umeće i znanje, da. I umeće, ipak ume. Velike žrtve na Košara i gledaocima i vama, dajem garancije, su spašene zbog sile koja je napadala. Samo zato što je ljudstvo bilo obučeno vrhunski, profesional. Tamo su bile specijalne jedinice, ali i ostali sastavi su bili u rangu tih specijalnih jedinica. Najsposobnije specijalne jedinice u svim armijama sveta je 72. specijalna brigada i 63. padobranska. Molim vas da pogledamo samo kratko reklame. Molim vas, pa nastavit ćemo. Evo ponovo naših studija, meni su zanimljive vaše priče, ali vaša sigurno jeste posebna, jer vi ste ranjeni. Da. Ranjeni ste 17. maja, je li tako? Da. U napadu na rasa Košare, ili? Da. Moj odred džokera, to su pripadnici 125. motorizovane brigade, od neka dva položaja koje smo menjali, zaustavili smo se ispod visa rasa Košare. Da se prethodno nismo utvrdili na tom položaju, ukopali, pokrili bunkere granjem, šatorskim krilima i zemljom, verovatno dosta nas ne bih preživelo. Zbog veličine, to jest količine minobacačkih granata, aviobomba koje su padale u tom delu. 17. maja u nekim predpodnevnim časovima otišao sam kao komandir odeljenja do komandira voda oko nekih dogovora, utroška municije, da li imamo povređenih, gladnih, hrane i tako to. Odjednom, to jutro je baš bila onako jedna gusta magla koja, ono što kažem, nije magla kao obično. Na nekih 20-ak metara aman su ušli u minsko polje, vidjeli smo siluete. Jer ja i vodnik Solunac smo bili van bunkera. Solunac, vodnik se bacio iza jedne stene, ja sam ostao tu iza jednog drveta i počeo je sveopšti napad na tom delu. Uzbunila se cijela linija. Posle nekih par minuta, ne znam ni ja tačno koliko je trajala ta bliska borba, počeli su da nas granatiraju minobacačkim granatama. Prvo su građali tu našu prednju liniju i onda su nas prebacili na zadnju liniju. Granata je pala nekih do 5 metara iza mene. Posle tog pada granate ne sjećam se više ničega, ali po svedočenju mojih drugara začeo se bolan krik i uzvik. Drugar je izletao iz bunkera iz Beograda. Prvo mi je priskočio u pomoć dečko iz Batajnice, moj drug, koji mi je previo, ali bio je onako sitne građe i nije mogao da mi izvuče sa te prve borbene linije. Onda je se vodnik Solunac preuzeo tu odgovornost, tog vojnika je stavio na njegov položaj, mene stavio na leđa i izvuko na rezervni položaj gdje je inače bio dogovor za dotok oružja, municije i hrane. I tako su vas spasili i vi ste se posle dugo lečili. 3 meseca kome, 1 godinu dana slepila. Hvala Bogu, danas živim. Imali ste koliko gelera u glavi? 10-ak gelera sam imao u glavi. Ali tog istog dana ranjen je Kojić Ivica i Čolović Aleksandar. Posle našeg oporavka, hoću samo da vam kažem tu hrabrost tih vojnika, posle našeg oporavka i u našem razgovoru, jer smo istog dana ranjeni možda i od iste granate, želeli smo da imali smo želju. Kad bih mogli da saznamo da li smo mogli, da li smo, to jest, uspeli da pokupimo sve gelere da neki naš drugi drug ne bude ranjen, jer svaki borac na toj prvoj borbenoj liniji bio mnogo bitan. Dobro, hvala vam. Voleo bih još neku epizodu da nam ispričate. Tu ima 101 priča, kako se kaže. Evo, ja ću vam reći herojstvo, nažalost, on je pokojni Cerna Tibor, komandir odelenja, baš na rasu sa Košare, su u neposrednoj blizini gde je ranjen i dotični Vojislav. Obzirom da nam je svakodnevne probleme od početka... Odakle je Tibor iz? On je Beograđanin, ali je, mislim, poreklom. Rođen je tu Pančevac, odnosno sele Debeljača jeste, ali je Beograđan, roditelji mu žive u Beogradu i on je iz Beograda došao u jedinicu sa 19 godina, dobrovoljno se javio, tražio da dođe dobrovoljno, ono što bi se reklo sve dobrovoljno do Košara. I kada je došao, i on je bio komandir odeljenja, i pošto je taj snajperista koga su oni zvali Ustaš ili je pričao jekavski, pa su pretpostavljali da je Hrvat, što ne mora da znači. Albanac sa druge strane. Sa albanske strane, jeste, i sa određenog ostojanja sa kojeg može da dejstvuje snajperista, to je od 300 do 500 metra, zavisi od... On je bio snajperista, taj Albanac, odnosno koji koga su zvali Ustaše. On je povremeno određenim hvatanjem frekvencije naše upadao nam u vezu i pretio nam kako svakodnevno će nam ubiti po jednog vojnika, kako neće dozvoliti da niko ustane iz zaklona i dejstvo i zaštiti itd. I tačno nanosio nam je određene gubitke, ne tolike koliko je možda on očekivao, ali povremeno su ginuli vojnici od njegovog dejstva. I CERN Tibor je pri kraju aprila, odnosno 27. pripremio svog snajperistu kojeg ima u odelenju i izdao mu precizan zadatak u pravcu odakle se dejstvovalo prethodnih dana i naredio mu da će on da ustane, da stoji, da bude živa meta dok ovaj otvori vatru na njega, ovaj da ga uoči i da ga likvidira. I znači kad je ustao, on je rekao za ovu zemlju vredi poginuti. Možete zamisliti ko je to rekao. To je Tibor Cerna rekao. Ustao i pozvao tog, da ne kažem po imenu i nadimku, Ustašo. Preko motrole ili već tako? Ne, glasom. Jer on je na nekih 350 metara bio, na jednoj uzvišnici i na drvetu, na jednoj bukvi. I on je ga pozvao, otvori vatru ako si junak, da vidim da li me možeš pogoditi ako si takav strelac. Normalno, to je bio izazov za ovoga. Otvorio je vatru, pogodio ga prvim metkom u predelu vrata. Međutim, on je i dalje ostao da stoji i provocirao ga govorom. Dalje da puca i dalje, pošto nije pogođen, ovaj je isprovociran, a snajperisti obično prvim metkom ili pogađaju ili ne pogađaju i tu završavaju svoje dejstvo. Drugim metkom ga je pogodio između oboda šlema i nozdrave i on je dalje ostao da stoji, ali je stvorio mogućnost da ovaj uoči po plamenu, odakle dejstvo, da naš snajperiste ga uoči i likvidira ga i normalno do kraja rata mi više nismo imali opasnosti od... I on ga je ubio. U stvari, naš snajperista ga je likvidirao. Ali za to je Tibor dao život. Dao život i rekao za ovu zemlju vredi poginuti. Može li zamisliti koliko sve ima vaših priča? Ima ih dosta. Ne bih da se ogrešimo nikog. Znači, ja bih pomenuo samo jednog starešinu, mog najboljeg prijatelja s kojim sam od prvog dana bio zajedno, Vasojević Ivan. Znači, mislio je u nekim trenucima da može da reši sam rat. Tako se ponašao od prvog dana, tragično stradao, još 3 vojnika sa njim istog trenutka. Ne mogu da ne pomenem i vojnika, aktivnog vojnika, Milićević Dragana, zvani Šumar, koji isto tako, znači isto se tako odnosio prema svojim saborcima kao vođa. Sklonio je u jednom trenutku svi iza njega, pokupio im svu municiju i ostavio sam sa mitraljezom. Dejstvo je koliko je mogao i na kraju su ga oni samo zatekli tu kako je tragično stradao. Šta vi očekujete? Šta očekuju ti ljudi sa Košara? Ili šta ih boli? Koja nepravda? Šta? Pa ne znam, ja sam dobio svoju nagradu. Već, to je moja najveća nagrada i život. Znači, bio sam tamo, prošao sam to. Sad, nakon ove distancije, možda bi mi bilo žao da sam to propustio jednostavno. A prave žrtve ovog rata su, naravno, ti stradali vojnici, ranjeni i njihove porodice. I njih treba pitati šta očekuju. Vi ste jedan od tih koji su ranjeni. Pa šta vi očekujete? Ili su sva očekivanja prošla u ovih? Pa nama je najveća čast što smo bili tamo. Ne osuđujemo nikog što smo golobradi poslati na prvu borbenu liniju. Verovatno je to analitičari i ti ljudi koji su slali te ljude tamo znali ko sigurno neće da napusti tu prvu borbenu liniju. Ono što sigurno znam... To kažu uvijek golobradi. A koju smo mi to još vojsku imali? Mi nismo imali profesionalnu vojsku kao danas. Jesu li uvek na takvim položajima išli što kažu vojnici ili je to bio izuzetak kad su Košare u pitanju? Pa nije baš bio izuzetak, ali je činjenica da je najviše mladih vojnika bilo na Košarama, da jedinice po dubini teritorije Republike Srbije, odnosno Jugoslavije, vršili su mobilizaciju, pa je onda bilo i tog sastava vojnih obaveznika i normalno sigurno više dobrovoljačkih sastava u odnosu na Košare. Košare, tačno je da su svi bili zakleti da će braniti pedalj zemlje Srbije po svaku cenu, ali je bilo i nepisano pravilo, i gledaoci i vi da znate, ako je neko, da je neko hteo, mogao je da napusti. Takvih je bilo vrlo malo iz tog dobrovoljačkih odreda koji su normalno zbog žestine, borbenih destava i odustali. Svi ostali su ostali do zadnjeg dana i niko nikad nije... I samo mi recite na kraju, vi niste poraženi bili. Vi ste dobili naređenje 14. juna da napustite položaj. Da. Je li tako bilo? Kako je to izgledalo i samo mi to ukratko ispričajte. Ukratko ću vam reći da napuštanje položaja ni od vojnika, ni od starešina niko nije očekivao. Mi smo se osjećali da smo... Bombardovanje je završeno. 10. je završen rat. Vi ste 14. još uvek bili... Mi smo još uvek bili. Imali smo mi informaciju i, da ne kažem, unutrašnjim naređenjima i obaveštenjima i iz drugih izvora da se potpisuje Kumanovski sporazum. Ali smo bili apsolutno ubeđeni da kao pobednici ćemo zadržati državnu teritoriju, odnosno granicu u kojoj će se sprovoditi taj sporazum, pošto je i bilo nekih naznaka da će se zadržati teritorija. I kad tog jutra, 14. kada je došlo naređenje za izvlačenje, vojnici to nisu mogli da prihvati. Pitali su ko nas menja. A i ono što je karakteristično, i suprotna strana je dobila taj ultimativni sporazum i oni su nas nemo posmatrali, su u nama videli heroje koji odlaze neporaženi sa bojišta i poprišta, ali odlaze. Tako da to je jedan trenutak simboličan koji je ostavio jak utisak na sve prisutne, pa normalno i na mene. Kako ste vi to doživjeli? Vi kao vojnik? Ja se sjećam čuvenog signala tada potpukovnika Đurkovića Krug. Mislim da je tako bio. 4 sata ujutru. Tad smo imali otprilike instrukcije da svakog vojnika... Bili smo u neposrednom kontaktu sa albanskom linijom. Znači nekih 50-ak, 70, 100 metra kako de... da svakog vojnika za ruku hvatamo, idemo od rova i da ih izvedemo iz rova. To je 4 sata ujutru bilo. I što kaže pukovnik, ja sam stekao taj utisak da nas oni gledaju. Bilo je tih brisanih prostora gde su mogli da dejstvuju. Nisu pucali. I ja sam osjećao to da imaju možda neko poštovanje prema nama, što smo sve to izdržali, te njihove napade, da su nas poštovali i kao neprijatelje na neki način. A i možda su se plašili da se ne predomislimo i da se ne vratimo. I to mi je nekom trenutku palo na pamet. A vi kao vojnik? Ja, nažalost, nisam dočekao to povlačenje. Ali vaši drugovi, oprostite, znam, ranjeni ste, pričali smo o tome. Ono što moram da kažem, sigurno, dužnost mi je da kažem to, da verujemo da su svi naši poginuli drugovi sada u raju. Jer svi vojnici na prvoj borbenoj liniji imali su samo jednu želju, a to je da ako poginu, da ih Bog pošalje u raj, jer su pakao već prošli. I samo mi recite još ovo. U Srbiji ne postoji spomenik borcima sa Košara, ne postoji. Albanci imaju veliki memorialni centar tamo. Odavde ljudi ne mogu ni da odu na Košare, tek poneki entuzijasti se probiju ili i u današnjim uslovima da odu na to mesto. Ja mislim da je normalno da postoji spomenik. Taj spomenik, kako bi značenje trebalo da ima? Ja ću odgovoriti, ali bih iskoristio priliku da ukratko... Izvinite, mi smo ovdje vidjeli ovaj spomenik, ali to je 125. motorizovanoj brigadi i to je u Kruševcu, u dvorištu kasarne, ako sam dobro razumela. Zašto su Košare Košare? Košare su zato što su vođena neprekidna borbena dejstva od 9. do 10. odnosno 14. juna, to je ravno 67 dana sa neprimerenom silom i na kopnu i iz vazduha. Pod vrlo teškim, neprimerenim meteorološkim uslovima, zemljišnim i drugim taktičkim uslovima. Tamo se herojski postavljalo i ginulo i nije bilo druge linije, nije bilo rezervnog položaja. Znači, da sad ne upoređem, možda je preveliko da su borci sa Košara bili izbrisani sa brojnog stanja. Zarad svega toga... Kao Gavrilovićev puk. Da, to ja u svojoj, da ne kažem, pravedoljubivosti prema njima bih hteo to da uporedim, možda nije za upoređivanje. U svemu tome, Košare, i da hoće neko sada da izbriše, ne može više. Oni su ušli u narodno predanje, napisano nekoliko pesama, Mrtva straža sa Košara, Vila sa Košara, čak i neki serijal televizijski Vaša kuća je o tome pričavala. Javljaju se neki pojedinci, grupe koji hoće da omalovaže tu borbu, da je prikažu u sasvim drugačijem svetlu, ali je to nemoguće zato što su tu živi ljudi. I oni pričaju o tome i znaju i dokaze. I naša svedočanstva. Svih ljudi koji su tu. Vas trojica ste... Šta treba da znači spomenik borcima, herojima sa Košarama? Ja bih vas zamolio da vi inicirate i da se propiše, ja mislim to predsjednik vlade ili predsjednik države, lentu učesnika boraca sa Košara, da jedan dan u godini bude posvećen tim ljudima kada se, da ne kažem, usaglase na osnovu ili broja žrtava u istom danu ili neki drugo, a simbol spomenika koji bi po meni možda trebao da bude u Beogradu, treba da znači simbol otpora, herojstva, nepobedivosti, nepokornosti, čojstva i junaštva, koji bi mlađim, budućim generacijama davao nadahnuće slobodarske tradicije da brane svoju vrednost i slobodu, da ne kažem po svaku cenu, pa po cenu života, da bi oni i njihova pokolenja živjeli u slobodarskom, pravedoljubivom svetu, a nama zahvalnost po naročito mrtvima i veći genocid od bačenih projektila sa osiromašenim uranijom jeste zaboraviti mrtve heroje, a žive bi trebalo poštovati. Se slažete sa tim? Potpuno. I vi isto? Naravno. Evo, mi ćemo biti ti koji će inicirati postavljanje spomenika i da on ima svoje značenje, jer, kaže, najveći zločin jeste što su ti ljudi, vi i oni koji su poginuli, junaci iz Košara, ostali u senci nekih počinjenih zločina. Jer mi ovde deceniju i više govorimo o zločinima, o součavanju sa zločinima, a ova epopeja sa Košara je gurnuta u stranu upravo zbog onih koji su okaljali čast srpskog vojnika. Hvala vam. Sada sledi, ostanite molim vas u studiju, sada sledi rubrika Heroj nedelje, a potpuno logično ove nedelje je heroj Jovanka Ostojić, ona je učiteljica u penziji i majka je Gorana Ostojića, pripadnika 63. padobranske brigade koji je poginuo na Košarama. Pre 3 godine, u svojoj 80. prvi put je skočila padobranom u tandemu sa poznatim srpskim instruktorom Ljubišom Naumovićem na sportskom aerodromu u Davidovcu. Želela je, kaže, da oseti nebo i visine koje je voleo i njen sin. Bila sam ptica jedno vreme. Iz ptičije perspektive vi ste mravi bili prema meni. Imala je jaku motivisanost, jak motiv i rukovođena je velikom željom da to realizuje. Učiteljica u penziji, majka Gorana Ostojića, komandanta čuvene 63. padobranske brigade, koji je poginuo hrabro braneći Kosovo 1998. godine, svaki dan obiđe spomen bistu sinu. Živi sama u Rekovcu, a dan joj je, kaže, kratak da uradi sve što je planirala. U spomeni na sina posvetila je i 3 knjige pesama, koje je napisala i za njih dobila brojne nagrade. Puno čita i dnevno biciklom pređe 10 kilometara. Godine joj nisu bile prepreka da još jednom u 83. iskoči iz aviona sa 3000 metara i postane zvanični rekorder Evrope. Ja sam zvanični rekorder Evrope zbog visinskog stuba i zbog mojih godina. Ovo je Jovanka Ostojić, ima 83 godine. Ona je naš heroj. Njen sin je heroj, ali ona je heroj. U 80. godini prvi put je skočila, a u 83. evo nedavno sa 3000 metara. Zašto ste skočili sa padobranom? Motiv svih mojih motiva je Goran. Dobro. Ostavio je život na Košarama. Tako je. Sve ovo što su njegovi drugovi izgovorili, u toj priči je Goran. On je tada bio komandant 63. padobranske brigade i poginuo je na samoj granici, na Košarama. Školski primer kako se daje život za slobodu. A sloboda je cvet koji se krvlju zaliva i... I vi ste u 80. godini rešili da skočite. Da li da biste razumeli tu njegovu ljubav i tu njegovu strast prema visinama? Je li to bio motiv ili kako? Jeste. Upravo sam kazala da je Goran motiv svih mojih motiva i za 18 godina, od kad je Goran poginuo, ja idem njegovim stazama, njegovim putem, da vidim i da dođem do odgovora na mojih 1000 puta, 1000 zašto. Zašto cvet Srbije da ode u otkos i da se ponovi tako kroz sve oslobodilačke ratove. A u toj visini, jeste vidjeli nešto u toj visini? Vi ste govorili da on nije dole, da je on negde u visinama. Kako? Sad mi se čini da je on napisao scenarij i režiju. Učinilo mi se iza jednog oblačka tamo da mi je digao ovako palac kao da me ohrabri, možeš ti to. Vi ste napisali, ovo je knjiga i Bog se sagne da ubere cvet. Posvetila sam je svim borcima čije se sunce ugasi na braniku otadžbine. Napisala sam posle moje tragedije ili posle Gogine tragedije. Napisala sam 3 knjige i sve su naslovljene metaforički. Prva knjiga Zgaženi cvet, sam naslov mnogo govori. Tako je. Druga knjiga je Žubori Božurovi i treća knjiga je ova i Bog se sagne da ubere cvet. I sagnuo se. Svi koji poznaju Gorana znaju da je on mogao samo tako da završi. Jer kao komandant, njegova komanda je uvek bila lični primer. Dakle, napred, a ostali, a lično su mi na Goranovim memorijalima pričali njegovi drugovi da brza konsultacija kad su u bezizlazu, šta da rade, on je brzinom odlučivao, ne rečju, nego korakom napred. Jedan njegov drug kaže, a vi meni sad kažete kako da mi ostanemo. Kada ćete skočiti treći put? Treći put ću da skočim možda sljedeće godine, jer... Dobro, dobro. Jedan put padobranac, uvek padobranac. I vi ste sada... A moj instruktor, tandem instruktor, kad smo završili skok, ja ga pitam jesam li dobar đak bila, kaže ti si ponavljač. A što ponavljač? Zato što se kaže jedan put kad čovjek skoči ne odostaje. Jer svi padobranci pakuju pod svoj padobran 100 i 1000 skokova. Moj prvi instruktor, tandem instruktor Ljubiša Naumović iz Paraćina, on ima već preko 7000 skokova. Molim vas, ali možete da zamislite toliko. Kada ćete da ga stignete, je li da to pitam? I hoću sada samo da kažem, vi imate unuka, Bogdana, koji je student i to je Goranov sin. Tako, evo, ja želim da ga pozdravimo svi sada i vola bih na kraju da pročitate ili da nam kažete taj stih koji ste napisali. Samo motiv. Moram da kažem da ljudi sa ovog mesta saznaju da taj Goranov sin nije ostvario za svojih 23 godine svoja prava, nego i do danas prima jedva svega 80%. To je ona priča o nama, to je ona priča o tome kako se odnosimo ili brinemo o onima o kojima zaista moramo da brinemo, ali to je neka priča o Srbiji i o svima nama koja ne pokazuje lepo lice. Moram da pohvalim, molim vas, izvinite, moram da pohvalim veterane 63. padobranske brigade koji zaista neguju sećanje i uspomene na svoje poginule drugove. Jel hoćete pročitati? Samo da vidite šta je motiv, recimo, moto ove knjige. Voleo je nebo i plavila beskraj. Voleo je zvezde i bio im ocijaj. Voleo, leteo, goreo i goranio. Hvala vam. Hvala vam što ste došli, što ste bili. Naš hero, ovdje završavamo priču, a recimo da je danas živ, koju bi pesmu voleo? Skoro da je to autobiografska, jer je ja volim, jer nalazim Gorana u njoj, a to je Pukni zoro.